čekaj da zakrenem. Mjesečevu stazu, evo čak i piše. Nije karta. Bravo. A to mjeseca. Ja stvarno je. To mjeseca. Dobro. Tu smo. Iza nas šuma. Bog meri. E. I sada evo, opet malo bura dere. Ali nema veze. Šta sad, gdje je to sunce? Tu negdje. Dobro. E sad. Naš sljedeći korak je tamo iza mene, brdo. Idemo mi dalje, preko škrapa, tu će nas ovce ganjati. Bijeloglavi sup nas je već gledao za doručak, odnosno ručak. Možda letimo još koji kosti od ovdje. Glodane kosti, samo dve lopatice i prsti koš. Sve bjelogravi supovi nema djelu. Nažalost, naletili smo na malu ptičicu. Nije mogli letiti. Ja želim vjerovat da će se izvući tamo što vode. Malo ju podragali i stavili u glavu. Možda je u bura odmah. Ali da se neću krenuti. Ok. Druga stanica je bila. Signing off. Pozdrav. Meri bok.